Dobar vam večer, poštovani gledatelji i gledateljice. Dobro mi došli. Počinje prva ovogodišnja emisija Ljudi koji čine razliku i odmah vam naravno želim sretnu novu 2019. godinu. Večeras ćemo malo razgovarati o mladosti, odnosno o energiji mladosti. Energiju mladosti ništa ne može obuzdati ni ograničiti. Mladost ne pristaje na uvjete koji su joj zacrtani i koji joj ne odgovaraju. Mladost nekako uvijek gura naprijed. Ona stvara nove prilike, ona preskače zapreke i zapravo svakodnevno pokazuje zbog čega se kaže da na mladosti ostaje ovaj svijet. Moj večerašnji gost mlad je obrazovan čovjek, jedan od onih koji su mogli jučer, a moći će i sutra otići iz Hrvatske. Međutim, on je danas još uvijek ovdje. On je ovdje svoje mjesto pronašao, točnije sam si ga je stvorio u svijetu medija, pokrenuvši dva internetska portala u jednom području koje, vidjet ćete zapravo kroz razgovor, zanimljivo je po tome što odudara od onih glavnih medija koje gledamo i čitamo svaki dan. On se ne oslanja u svome radu na senzacionalizam, na žutilo, na tračeve, ne bavi se takozvanim celebritima, niti takozvanim eventima. On se na svojim portalima bavi sa dvije hrvatske rak rane, a to su hrvatski obrazovni sustav i hrvatski mirovinski sustav. On je Marko Matijević, pokretač, dakle dva internetska portala, jedan se zove Srednja HR, a drugi Mirovina HR. Marko, dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer vama, sretna nova godina vama i gledateljima. I sretna nova godina i uspješna nova godina. No Marko, da mi krenemo zapravo od početka. Koliko vi imate godina danas? Još sam vrlo kratko vremena po Državnom zavodu za statistiku mlada osoba, imam 29 godina, a sljedeće godine, to je ove 2019. 30. Koliko ste imali godina kad ste pokrenuli portal Srednja HR koji se bavi obrazovnim sustavom? Tada sam bio na četvrtoj godini fakulteta, imao sam 22 godine. Uh-huh. To, rekla bih, je dosta rano i pokazuje da zapravo mladi ljudi u Hrvatskoj, ma koliko je ovaj naš društveni sustav nekako nepokretan, zapravo niste vi ljudi bez volje i bez energije i bez ideja i niste ljudi koji samo razmišljaju o tome kako će poslije fakulteta otići iz Hrvatske. Pa naravno, ne možemo generalizirati ono sve, stanje nije ni bajno, ali međutim ima i nekih pozitivnih pomaka i ljudi koji stvarno žele napraviti razliku i koji se trude svakodnevno nešto našem obrazovnom znanstvenom sustavu napraviti, a možda kada dođu do nekog trenutka da shvate da to ne mogu napraviti, onda jednostavno dignu ruke i otiđu. Moj put je bio nekako drugačiji, ja sam zapravo godinu dana imao priliku i studirati u inozemstvu. I u Njemačkoj, je li tako? Točno, da je Erasmus program zapravo, koja ajmo reći, cilj tog programa je stvaranje neke europske zajednice mladih koji će shvatiti zapravo da problemi nekog iz Slovačke i Mađarske nisu toliko različiti od problema nekog iz Hrvatske. I zapravo to uistinu je tako. Mi često volimo biti prvaci ili viceprvaci u svemu. Međutim, mislim da smo definitivno viceprvaci u stvaranju neke atmosfere da je kod nas najgore. Mm-hmm. A to je duboko povezano sa time koliko mi zapravo malo putujemo izvan Hrvatske. Kod nas nije bajno, niti trebamo prihvatiti to stanje, niti ga legitimirati. Međutim, jako malo zemalja postoji unutar zapadnog svijeta koje mi stremimo, u kojima je puno bolja situacija nego u Hrvatskoj. I da, trebamo ići prema tome i graditi i da nam oni budu uzori, međutim, ne možemo baš uvijek tvrditi da je kod nas najgore. Dakle, Marko, na četvrtoj godini fakulteta, još kao student, pokrenuli ste portal Srednja HR koji se bavi obrazovnim sustavom. To su glavne teme, misao vodilja, je li, da se malo razmontira i ukaže što ne valja, što se može popraviti. Stvorili ste posao sebi i stvorili ste posao, radna mjesta za nekakvih 7-8 mladih ljudi. Neki od njih su i studirali s vama na fakultetu, je li tako? Pa većina zapravo je sa ljudi sa političkih znanosti, imamo i neke ljude sa drugih fakulteta, međutim većinom su to zapravo novinari sa fakulteta političkih znanosti. Mi smo upisali fakultet 2008. I taj period je obilježava i sljedećih nekoliko godina veliki gubitak poslova u medijskom svijetu, što smo zapravo svi dobro poznati s ove strane kamere, a vjerujem i naša publika koja gleda ovaj program. I bilo je izrazito zahtjevno u tim trenucima uopće tražiti neki posao. Ako možete naći posao, vrlo su bile niske plaće ili pripravnički odnosi i tako dalje. Međutim, nekako u svojem radu na fakultetu vidio sam da jednostavno na hrvatskom internetskom prostoru postoji jako puno mjesta za neke nove ideje, za neke nove, ajmo reći, digitalne pokušaje. I to se pokazalo vrlo uspješnim. Već od samog starta sa Srednjom HR
ajmo reći, neću reći odmah o tom samog starta, jer je potrebno neko vrijeme za svaki posao da se razvije, da stekne se neka publika, da dolaze kod vas. Ali eto, mi smo uspjeli nakon godinu dana, ajmo reći, do neke respektabilnije brojke čitatelja i danas, nakon 7 godina, stvarno možemo se pohvaliti sa vrhunskim rezultatima posjećenosti, sa nagradama koje nam daje novinarsko društvo. Trenutačno smo aktualni dalje dobitnici nagrade za internetsko istraživačko novinarstvo, moja kolegica Dora Kršul. I trudimo se zapravo približiti obrazovanje i znanosti, sve one teme koje se nas tiču, koje se tiču cijele javnosti direktno ili indirektno, da možda nismo svjesni toga, upravo tim toj publici, jer meni se čini da ova zemlja neće moći ići naprijed bez nekog većeg pomaka u svijetu znanosti i obrazovanja, i zato ne smatram ono čime se bavim nečim sekundarnim, tercijalnim, nego upravo ono primarno bitnim za budućnost ove zemlje. Zanimljivo je zapravo srednja HR i mirovina HR, to su sad dva etablirana portala, zapravo uspješna poslovna projekta. Međutim, vi ste krenuli kao student sa jednim drugim portalom, zvao se drugačije HR, i koji je nastao iz potrebe vas kao studenta i vaših kolega da negdje pišete. Dakle, studirali ste novinarstvo, međutim niste imali nekakav prostor i neki medij gdje bi vježbali pisanje, i onda je Marko Matijević odlučio jednoga dana složiti nekakav portal koji će otvoriti taj prostor vama i kolegama. I tu ste zapravo prvi put, Marko, koliko sam vidjela u člancima koji su objavljeni, shvatili koliko zapreka postoji kad čovjek hoće nešto napraviti i kad pokuša nešto napraviti uz pomoć sustava. Vi ste zapravo htjeli da taj portal bude u suradnji sa fakultetom, međutim niste naišli na baš otvorene ruke i razumijevanje. Pa danas Fakultet političkih znanosti ima mjesto gdje ljudi mogu pisati, međutim tada nije imao. To je već bila rak rana godinama fakulteta. I onda sam zapravo predložio, ok, budem ja napravio taj neki minimalistički portal, neće biti nešto prelijep, niti suviše funkcionalan, međutim ispunjavat će onu našu osnovnu svrhu koja nam treba, to je da pišemo, da nas svi profesori malo mentorirate u smislu ono, strukture tekstova, naučite neke osnove, da ne pričamo samo o teoriji. Međutim, fakultetu je to bilo suviše ekstravagantno i financijski neprihvatljivo platiti. Dobro, kad govorimo o financijski neprihvatljivom, vama je trebalo par laptopa i nekakva soba u kojoj biste imali kao malu redakciju. Apsolutno, da. I to vjerujem da se tad napravilo da bi bilo jako dobro za fakultet i da bi uključilo puno više ljudi i da bi zapravo to bila neka win-win situacija. Mm-hmm. Međutim, i ovako je ispalo jako dobro. Ispalo jako dobro zahvaljujući tome što vi ne odustajete. Ali u tom trenutku kad su vam tako zatvorili vrata, a vi ste došli kao jedan mladi čovjek pun entuzijazma, pun poleta sa jednom, činilo vam se, sjajnom i korisnom idejom, kako ste se osjećali kad su vas odbili? Tako banalno, ono, nemamo, ne znam, jednu sobu i ne možemo dati dva stara laptopa. Pa, pomalo blesavo, zato što nama ni nisu trebali ti laptopi, u smislu imali smo mi svi doma svoje laptope ili smo imali laptop u knjižnici ako eventualno neko nije htio. Nama je više trebao prostor kao neka redakcija koju ćemo stvoriti gdje ćemo moći družiti se i izmjenjivati ideje. I ništa, eto, mi smo zapravo zaključili, ok, idemo, ja ću napraviti taj portal, svako će pisati od doma sa svojeg laptopa iz kojeg inače piše seminarske radove i tako dalje, jer tu nisu troškovi bili veliki za pokretanje takvog nečega u nekoj sferi online medija. Da, nismo imali taj prostor gdje smo se mogli družiti, ali to su zamijenili neki kafiće oko fakulteta i tako dalje. To nije bilo najsretnije rješenje, međutim, bilo je vrlo, vrlo jeftino. To je stvarno, su bili jako mali troškovi za to. Zahtijevali su moj odlazak na jedan tečaj informatike koji je trajao nekoliko mjeseci i nakon toga sam uspio sam pokrenuti tu stranicu i posložiti. Tako da, to je ispalo super zato što je kroz taj medij prve tekstove napisalo, ajmo reći, oko 30-40 novinara, i neki od njih danas rade i na etabliranim mainstream medijima, u tiskanom svijetu, u svijetu TV-a, i meni je drago da je to neki prvi onaj, kako da kažem, novinarski korak su uspjeli napraviti na jednom takvom studentskom mediju, ali kroz sve to sam stekao neko iskustvo koje mi je pokazalo da
koliko god je teško, da je moguće stvoriti nešto na internetskom prostoru. I kad je došla ideja za Srednja HR, ja sam znao od početka da će to biti puno interesantnije za širu javnost. Da bi realno bilo samo za nas da, i za naše profesore. Srednja HR se rodila u toj jednoj žutoj minuti, je li? Bilo je predavanje profesora Igora Karižaja, vašeg profesora, koji je govorio o istraživanju koje pokazuje da mladi uopće nisu uključeni u medije, niti kad se govori o njima, njih zapravo niko ništa ne pita, u ničemu ne sudjeluju. I onda se vama šta dogodio taj klik i onda ste rekli, gle, pa treba nam mediji za mlade. A onda sam pročitala da ste se u tom trenutku smrznuli jer ste bili uvjereni da je to fenomenalna ideja koju su sigurno i drugi kolege odmah skužili i sad ćete zapravo imati konkurenciju u realizaciji te ideje. Međutim, niko nije to baš shvatio kao neku posebno veliku priliku da mladi bi mogli stvoriti jedan medij koji će biti za mlade. Međutim, to je neka naša realnost obrazovnog sustava gdje zapravo mladi uopće ne razmišljaju izvan okvira i kakav god je Fakultet političkih znanosti u smislu onog što mu nedostaje, on ipak nudi neka osnovna znanja za svijet medija i ako vrlo pozorno slušate, možete ostvariti neki dodatni pomak koji je potreban za novinarsku i medijsku scenu u Hrvatskoj. I ja sam dosta pozorno slušao i shvatio sam taj trenutak kad je došao i znao sam od početka da bi tako nešto bilo ekstra zanimljivo za mlade, jer to ne bi bio, znao sam od početka da to neće biti medij koji će biti za Justina Biebera, koji je tada bio vrlo aktualan, danas možda već nije, One Direction i za neke takve mladenačke bendove, nego da će to biti medij koji će biti usmjeren prema obrazovnom i znanstvenom sustavu, prema lektirama koje čitamo, ali da to neće biti ono kratki sažeci lektira, nego da će to biti ipak nešto malo pametnije, da će biti ona analize zašto uopće lektire čitamo ovako kako ih čitamo, što možemo promijeniti da to napravimo boljim. I takvi tekstovi su se pokazali izrazito popularnima jer su nedostajali. Nisu dovoljno interesantni za neke veće medijske kuće koji možda nemaju udio takve publike veliki. Međutim, za nas koji smo samo ciljali na neku mladu publiku, a kasnije smo to proširili na profesore, nama je to bio potpuni dobitak jer su onda ljudi kod nas znali da mogu pročitati tekst o tome kako je zapravo sa tjelesnim u školama i zašto cure markiraju tjelesni, zašto su dečki skloni imati lošije rezultate u matematici. I onda ljudi traže, raspitaju se zašto je to tako i onda završe kod nas na kraju. Da, da. I ne samo to, nego i je li akcijski plan za reformu školstva, reformu obrazovnog sustava usklađen sa strategijom koja je usvojena u Hrvatskom saboru i onda vaša kolegica Dora Kršul provede tako 30 sati proučavajući, uspoređujući dva dokumenta i poljulja ono cijelo ministarstvo zapravo. Pa da, ja bih rekao čak i vladu. I zapravo to nije 30 sati, to možda 30 sati samo analize, ali to je prethodni niz broj tekstova koje je ona pisala na tu temu o našoj strategiji obrazovanja i znanosti, o cjelovitoj kurikularnoj reformi i ona je znala gdje treba potrošiti tih 30 sati. To je jako bitno jer možemo mi iskoristiti 30 sati za razne stvari, ali ako ne znate gdje da gledate, što da tražite... Onda ne vidite ništa, inače nećete ništa, da. Točno, tako da to je bilo nešto akumulirano puno radnih dana i mjeseci prije toga, a jednostavno mi smo u redakciji stvorili uvjete da ona ima priliku tjedan posvetiti dva tjedna tome i rezultat je bio fantastičan. Zato je na kraju dobila nagradu istraživačku. Rezultat je zapravo, njezino istraživanje je pokazalo da u tom trenutku, znači akcijski plan koji je trebao pratiti strategiju, uopće ne prati tu strategiju, nego su u njemu nalaze neke stvari kojih u strategiji nema i da. Na kraju je to iz toga ispala dosta velika afera. Jedan mali medij, Srednja HR i mala grupa mladih, ono ekstremno mladih mladih novinara je zapravo pokrenula jednu veliku stvar. Ali čini mi se zanimljive reakcije koje su bile u tom slučaju i koje su pokazale kako naši političari, kako državne strukture zapravo gledaju na mlade i gledaju na nešto što je malo. Dakle, premijer je, kad su ga pitali da to prokomentira, rekao otprilike to su pokušaji istraživačkog novinarstva. Slične su neke izjave. Dakle, svi su vas pokušali zapravo minorizirati zato što ste mladi i zato što ste mali mediji. Pa, odnos velikih stranaka prema mladima je takav da su im zapravo interesantni samo u predizborno vrijeme, kada je potrebna dodatna ruka za slaganje štanda, dijeljenje jabuka i tako dalje. Da, i mislim kad prebacite 18 godina postajete birači pa onda i tu
I zato zapravo mladi birači ne glasaju baš za te velike, velike mainstream naše stranke, dvije, nego traže neke nove opcije. I posve jasno da iz tog odnosa njihovog se vidi da oni zapravo, nije to problem kako se oni odnose prema nama, nego je problematično u svemu tome što je vrlo vidljivo u ovoj zemlji da senior političari nemaju uopće pravilnu, ne strategiju za mlade, nego uopće ne razmišljaju o tome, da im je to nešto po strani, po potrebi izvlači se kao neka floskula. Dok su upravo ti mladi, oni koji odlaze iz ove zemlje, koji traže neke nove prilike i zbog čega se urušava cijeli naš sustav. Mislim da je, nažalost, i predsjednica to na neki način pokazala. Mi smo prije par godina napisali tekst o tome kako zapravo nije izvršila jedno obećanje vrlo benigno iz predizborne kampanje o osnivanju kabineta za mlade. I onda tek nakon našeg teksta, već je prošlo godinu dvije od njezinog izbora, je osnovala taj kabinet. I taj kabinet nije baš ispunio neku ulogu kako sam ja mislio da bi trebao imati, da bi trebao biti savjetodavno tijelo predsjednice i da bi predsjednica na kraju trebala promijeniti neku retoriku prema mladima i na neki drugačiji način im se obraćati, nego je u principu ostala poprilično slična. Međutim, ne bih htio samo nju izolirati u tome, nego mislim da je to vrlo veliki problem politike ne samo u Hrvatskoj, nego i u stranim zemljama. A opet imamo neke pozitivne primjere. Sad ću jednog skoro umirovljenika reći, Bernie Sanders u Americi, kad se kandidirao, on je imao nevjerojatno prilagođenu kampanju za mlade, ne sad u porukama političkim kojima je on htio reći, nego u formi. Kako je koristio Instagram, kako je koristio društvene mreže i kako je zapravo dao timu koji je to radio potpunu slobodu jer je vjerovao njima, vi znate ovo bolje nego ja. A tim su bili mladi ljudi. Apsolutno, da. I napravio je fantastičan rezultat upravo kod te mlade populacije. A još kod nas ne vidim nekog takvog umirovljenika koji će se sjetiti i mladih. Da, nema ni mlađih. Mislim, mlađih od umirovljenika koji će se sjetiti mladih, a kamoli. No dobro, vratimo se onom trenutku, Marko, kad ste shvatili da bi ta ideja o pokretanju portala za mlade mogla biti odlična, dobar potencijal. Nakon toga 6 mjeseci ste razrađivali tu ideju, nešto si tamo pisali na papiriće, u kojem smjeru se to može razmišljati. Tako i onda ste došli pred svoje roditelje i onda ste njima prvima izložili tu ideju. Šta računajući, ako vas popljuju, onda ne valja, pa onda ću krenuti u nekom drugom smjeru. Pa jednostavno sam uvidio s ovim prethodnim portalom da je izrazito teško raditi bez nekog fizičkog prostora, mjesta za susret, dogovor, jer novinarski posao je na neki način usamljen kada vi radite neki tekst, kada pišete na njemu. Međutim, sve oko toga je vrlo društveno i vrlo uključuje puno priča sa kolegama, razmatranje o kojem smjeru da se ide i tako dalje. I znao sam da Srednja HR ima puno veći potencijal i da stvarno može biti posao od kojeg bi mogao živjeti. I trebao mi je prostor, a najbolji prostor koji se nudio je bio zapravo prostor, ono obiteljski jedan prostor koji se prije koristio. Djedova radionica ili tako? Da. Koji se prije koristio ono, kao radionica, koji se prenamijenio i tako dalje. I njima se ta ideja svidjela, nisu oni baš točno znali detalje, međutim prepoznali su da je to nešto u što se isplati, ajmo reći, uložiti vrijeme, ponajprije vrijeme je potrebno za neku prenamjenu radiona i maknuti stare stvari i staviti neke nove. Dobro, ipak su to vaši roditelji, vjerojatno su vama prepoznali zapravo tu strast koju ste imali prema ideji. Pa ja mislim da i općenito investitori kad gledaju nekoga, možda ne razumiju sve detalje, ali vide možda neku strast u nekome koliko je pasioniran i vezan uz neku ideju i da će to biti neka garancija da će u teškim trenucima izgurati dalje i da će moći, ajmo reći, ovaj preploviti ove teške oluje koje dolaze. A svakako dolaze teška vremena ako pokrećete bilo koji posao i nije baš lagano u ovoj zemlji nešto napraviti na takav način i moram reći da je meni trebalo jako dugo da dođem uopće na neku pristojnu razinu. A i dalje je to toliko malo i minorno, međutim zadovoljavamo se sa nekim drugim stvarima koje dobivamo od povratnih reakcija od publike, od naše struke. Međutim, financijske mogućnosti za novinare, medije, urednike u današnjem doba, premda zvuči sve kao da ima puno mogućnosti, je zapravo, pa ajmo reći, skoro pa preuzeto od Facebooka i Googlea koji uzimaju ogroman dio kolača, koji zapravo su toliko
izvan našeg svijeta, opće konkurentnosti i nije lagano jednostavno se boriti sa nekim takvim divovima i naći neko svoje mjesto pod suncem. Ali eto, može se, samo je potrebno ekstremno puno odricanja. Da, naravno, zapreke se pojavljuju i sigurno poduzetnički posao nije samo cvjetanje ruža. Treba puno zapravo znoja dok se dođe do toga da prva ruža procvjeta, međutim bit je u tome da ne odustanete. Dakle, u ovih 7 godina vi ste vjerojatno, Marko, došli možda, ne znam, 100 puta u neku situaciju da se pitate pa šta mi ovo treba, možda bi najbolje bilo, ne znam, da idem negdje van ili možda da se zaposlim u nekoj velikoj redakciji. Ne, ali niste to učinili, ne odustajete, ta energija je zapravo bitna. Ja sam, ajmo reći, odustao prvi puta nakon mjesec dana posla. To mi je bilo jedno zanimljivo iskustvo jer bio sam strašno pasioniran u vezi toga i bilo mi je malo razočaravajuće oko kolega koji su bili volonteri tamo i koji zapravo su radili... Očekivali ste više malo strasti, a ona je izostala. Ona je izostala, što je posve jasno. Ako neko je volonter, on će možda napisati jedan tekst mjesečno, ako je student, jer mi smo tada bili svi studenti, i neće uložiti nešto ekstra vremena u zapravo strast koja nije njihova, nego već imaju svoje strasti. I trebalo je dosta vremena da se to sve posloži. Meni je to bilo dosta i teško u tim trenucima. Ma bilo je teško u trenucima zapravo dati nekome ono reći, ti više ne možeš tu volontirati. Mm-hmm. Jer radiš više nereda nego koristi i stvarno nema ovo više smisla. A zadnji put, ja mislim da je bilo negdje 2016. Pa tad sam rekao da je to neka prirodna godina, ako ta godina ne bude nešto više mi donijela u smislu nekog rezultata, da jednostavno neću više dalje raditi mm-hmm. na tom projektu, da moram priznati da je došao do limita. Premda u tom trenutku mi imamo na mjesečnoj razini već od 350 ili čak 500.000 jedinstvenih posjetitelja, što su zapravo velike brojke i to je zapravo pa cijela populacija kojoj se mi obraćamo od 15 do 24 plus njihovi profesori, možda se to malo poveća sa roditeljima u nekim upisnim mjesecima na faks i na srednju školu i ne možemo više ni rasti, to je naš neki limit s obzirom na broj ljudi u Hrvatskoj koji su u toj populaciji. I jednostavno dogodilo se ipak nekoliko pozitivnih mm-hmm. stvari u toj godini i onda neke stvari su se promijenile, pokrenule i tako dalje. Čini mi se da je nešto lakše u zadnjih nekoliko godina na internetskom prostoru i mislim da postoji prostora za još projekata, za još ljudi jer vidim internet kao priliku ipak da obogati naš demokratski prostor. Nažalost, tiskani mediji nisu u nekom bajnom stanju i znamo kako je koliko im opadaju naklade. I međutim, internet, nažalost, u ovom trenutku nije da namjestio njihove prihode. Međutim, nudi tu neku slobodu, nudi tu neku jednostavnost, direktan pristup prema čitateljima bez nekih velikih posrednika, odnosno koji uzimaju postotke u tom proizvodnom procesu novina. I nekako vidim, ako želimo obogatiti svoj medijski prostor, a treba nam, da moramo to učiniti kroz internet jer on je još dovoljno neistražen, ne samo u Hrvatskoj nego i svugdje drugdje, da nam može dati neku povratnu informaciju nazad u kojem smjeru se publika želi kretati, kako ih informirati i kako zapravo učiniti sadržajem edukativnim i informativnim. Prije kraja ovog našeg prvog dijela emisija Bližimo mu se, htjela bih vas pitati koliko je zapravo za uspjeh vaših projekata, uopće za postojanje vaših projekata, koliko su bili bitni vaši roditelji, odnosno činjenica da su oni poduzetnici i da ste vi, Marko, zapravo se oblikovali kao osoba u jednom obiteljskom poduzetničkom ambijentu. Zanima me zapravo koliko obrazovni sustav kroz vaše školovanje, srednju školu, poslije kroz fakultet, koliko vam obrazovni sustav daje tog poduzetničkog poticaja i što mislite, eto, da roditelji nisu bili poduzetnici, bili vi možda otišli u poduzetničke vode? Ili bi možda taj poticaj izostao? Mislim da ne bi. Vrlo jasno i glasno. Mislim da u mojem konkretnom slučaju moj obrazovni put nije baš puno pomogao da sam razvijem neke vještine koje su potrebne u tom svijetu. Što više, čak i danas patim zbog nedostatka nekih vještina koje učim uz put. Međutim, ne treba ni očekivati sve baš na pladnju od obrazovnog sustava kada se ide raditi nešto novo, kada se ide raditi nešto drugačije. I zapravo ima puno takvih slučajeva kada govorimo, ne znam, uvijek se
govori u našem društvu, ako ti roditelji imaju ljekarnu, da ćeš i ti otići u tom svijetu. Međutim, ima, to je isto, ajmo reći, možda reći nešto pozitivno u smislu jedan ok posao gdje nešto možeš i razvijati, pomagati ljudima i tako. Međutim, imamo sad s druge strane jedan cijeli niz ljudi koji, recimo, ne odrastaju u takvim obiteljima i ulazak u obrazovni sustav je zapravo sve više, kako da kažem, privilegiran za one sa boljim primanjima, za one čiji roditelji mogu omogućiti financiranje troškova studija u drugom gradu i sve one druge troškove koje dolaze u sam studij, a da nema veze uz faks, stanovanje, hranu itd. A imamo onda još jedan drugi moment, da imamo sve više obitelji koje imaju po jedno dijete unutar kuće. I ajmo reći, ako vi živite u nekom priobalju, roditelji vam imaju neku nekretninu za koju znate da ćete vi naslijediti i od te nekretnine se dobro živi. Ne mogu reći da ja u takvoj situaciji ne bi isto prihvatio takvu ponudu i zadovoljio se sa time. Ne bi ti osuđivati uopće nikoga, jer to je jednostavno, ako ti okolina, škola nije ponudila da to možeš nadograditi sa nečim drugim i da to može biti izvor kapitala za nešto drugo, onda ćeš se zadovoljiti samo sa time što imaš tu nekretninu i što možeš je stavljati u rentu. Da, zapravo tek se u zadnje vrijeme, kad je riječ o školskom sustavu, tek se u zadnje vrijeme počelo razmišljati o tom obrazovanju djece i mladih ljudi za poduzetništvo. A mislim da je to u društvima kao što je naše posebno važno, upravo zbog toga što mnogi ljudi nemaju nekakav obiteljski poduzetnički ambijent i niti ne razmišljaju onda o tome da bi sami mogli nešto napraviti, a znamo da naše društvo nije baš poticajno, nije baš motivirajuće. Da. Ja bih rekao da možda ni nikakvi dodatni kurikulumi nisu ni potrebni, nego da je ključno u svemu imati jako razvijeno kritičko razmišljanje. Jer ako imamo kritičko razmišljanje, neko će se sa tim alatom moći razvijati u smjeru kojem on želi. To možda nije poduzetništvo, niti je poduzetništvo za svakoga, niti treba biti. Možda je to za nekoga umjetnost, ali umjetnost koja će srušiti neku barijeru i napraviti neke nove standarde u svijetu kiparstva. I ne trebamo limitirati ljude samo sa jednim smjerom, nego im dati alate koje će mu omogućiti da se razviju svaki u smjeru u kojem oni mogu ostvariti najbolji potencijal. Jasno. Marko, hvala lijepa na svemu što ste do sada rekli. Sve je bilo vrlo zanimljivo, a naš prvi dio emisije je istekao, pa ćemo se sad uz kratak blok reklama odmoriti. Poštovani gledatelji i gledateljice, vidimo se za nekoliko minuta. Poštovani gledatelji i gledateljice, evo nas ponovno u emisiji Ljudi koji čine razliku. Moj prvi ovogodišnji gost je mladi medijski poduzetnik Marko Matijević. Marko, sad smo se malo bavili time kako je nastao portal Srednja.hr koji se bavi mladima. Međutim, prije nekih godinu i pol dana pokrenut je i portal Mirovina.hr koji se bavi, dakle, vremešnim situacijama, bavi se zapravo ljudima koji su u našem društvu, nažalost, bačeni na sam rub. Mnogi od njih su bačeni na sam rub i nakon cijelog života u kojemu su radili i zarađivali tu mirovinu, zapravo danas se moraju boriti sa elementarnim egzistencijalnim pitanjima. Kako je došlo do nastanka Mirovine.hr? Moram odmah reagirati, reći da sam ja na neki način i PR-ovac umirovljenika i da ne bi bilo dobro da ih sve kategoriziramo da su odmah na rubu. Naravno. Jer je reč o 1,2 milijuna ljudi i to su ljudi od već od 45 godina, možda neki do 95, sa različitim životnim iskustvima. Neki imaju bolja primanja, neki uistinu jesu na margini i njima se trebamo posvetiti. Međutim, to je tolika šarolika skupina da je teško uopće kategorizirati. A oni se upravo nose sa tom boljkom u javnosti i njihov ugled je zapravo sveden na to da oni su nemoćni, da ne mogu ništa, da su siromašni i skupljaju po dolcu listove zelene salate. Znam. Da, o tome se zapravo najviše piše u glavnim medijima. Jel? Točno. Da. Međutim, postoji jedna druga cijela strana priče, a to je da određen broj ljudi živi čak solidno po našim mirovinskom standardu. To je jedan, naravno, manji broj, nije veliki, ali ipak postoji.
to su ipak ljudi koji velikim dijelom imaju i nekretnine koje i rentaju, koji na taj način možda zarađuju dio prihoda dodatnog, ili ljudi koji su zapravo radili u inozemstvu neko vrijeme pa imaju dodatnu mirovinu iz inozemstva. Tako da postoji niz ljudi koji živi, neću reći dobro, nego ok, jer niko realno u ovoj zemlji baš ne živi jako, jako dobro, ali evo, imaju ljudi koji jesu u mirovinskom sustavu koji žive ok. Ali ima i naravno onaj velik dio ljudi koji su na margini, koji zapravo ne vide zapravo rezultat svojeg rada u periodu kada su uistinu radili. I nekako krajem 2017. je došla ta ideja da se pokrene portal za umirovljenike, jer kad sam malo analizirao neke podatke koje postoje na Facebooku, koji su javni, vidio sam da u Hrvatskoj postoji već 350 tisuća ljudi na Facebooku koji su stariji od 50 godina, a njih 300 tisuća starijih od 55. I to je neka skupina koju mi ciljamo, to su znači ljudi koji su starije životne dobi i koji su, ajmo reći, malo mudri životnim iskustvom. Moram samo malo intervenirati, ja spadam u skupinu između 50 i 55 godina, znači ne možemo govoriti baš o starijim ljudima. Govorimo onda o mudrim. Zrelima i mudrim, jer ja uistinu mislim da najveći potencijal generacije te starije, govorit ću sad starije u odnosu na srednja HR starije, što svakako jesu, je to neko životno iskustvo koje imaju i to što svako koje je proveo svoj životni vijek gdje god i radio što god, ima nešto za podijeliti sa javnosti, ima nešto za podijeliti sa svojim najbližima. I nekako je bila želja stvoriti mediji koji će upravo pokazati ta životna iskustva, te neke mudrosti i zapisati ih prije nego što nestanu. Jer kulturna baština je nešto što se prenosi s koljena na koljeno, a sad imamo alate kako je zapisati u tom nekom online prostoru za neke puno mlađe generacije koje možda nemaju doticaj sa tom skupinom u takvoj mjeri kako bi mogli i trebali imati. Osim naravno kad dođu kod bake na ručak pa ih baka ili deda na hrane. Ali na ovaj način pokušavamo zapisati zapravo sve ono što je njima bilo bitno u životu, kroz neke individualne priče. A naravno da u 2018. smo jako detaljno pratili sve promjene u mirovinskom sustavu i ono što se događalo u vezi toga i izvještavali naše čitatelje o tom cijelom procesu. Međutim, i reakcije ciljane publike su zapravo odlične, je li? Pa na mirovinsku reformu jako loše. da, mislim na portal ciljane publike. Na portal je ovako, znači portal ima sad godinu dana i dva mjeseca. Znači ide u jaslice. Možemo to, na knap smo sa jaslicama. I imamo mjesečno oko 120 tisuća posjetitelja. To je na razini srednje HR 20%. Međutim, resursi su jako oskudni u ovom trenutku sa tim medijom i to je zapravo još u fazi neke investicije i to su fantastični rezultati kada se to uzme u obzir. Ja vjerujem da za sljedeću godinu da će to već biti duplo bolje i tako dalje, jer nam dolaze sve više generacija koje su digitalno pismenije, koje koriste internet svakodnevno, koje koriste društvene mreže i eto, kada dođu, mi ćemo ih zapravo dočekati, iznijeti im neku dobrodošlicu. Jasno. Zanimljivo je zapravo tako jedan projekt kao što je Mirovina HR, kad ga čovjek sagleda, zapravo je vrlo jednostavan. Doći do ljudi, izvući te ljude iz anonimnosti, ispričati njihove priče, objaviti njihove fotografije, učiniti ih nekako javnima, učiniti ih eto da ljudi da imaju neku crticu koju će još moći prepričati nekome u svom životu. Ali nešto tako jednostavno zapravo može realizirati opet neko ko je mali. Neki veliki mediji ne bi uopće došao na ideju da pokrene nešto dodatno što bi recimo bilo namijenjeno, ne znam, tako jednoj ciljanoj populaciji kao što su mirovine. I zapravo opet se vraćamo na tu mladenačku energiju koja stoji iza ovakvih projekata kao što je vaš. Pa, hvala vam. Imamo baš jedan specifičan projekt gdje izvlačimo sve te priče iz naših umirovljenika i rezerviran je zapravo samo za Facebook. Jer s tim projektom želimo doći do
mlađe publike, ne samo do umirovljenika. Zove se Humans of Mirovina. Ljudi od mirovine po naški. I tu zapravo idemo po gradu i kada vidimo nekog interesantnog za kojeg smatramo da je dovoljno mudar da bude umirovljenik, priđemo mu, porazgovaramo s njime ili s njom i fotografiramo tu osobu i ispričamo njihovu priču. I to bude zapravo, uglavnom fokusiramo se na neke pozitivne priče, jer već dovoljno negativnih postoji čak i na našem mediju kada pričamo o toj dobnoj skupini, ali nedostaje upravo tih pozitivnih, kvalitetnih priča koji će promijeniti neku percepciju o toj generaciji. Sada kada vi naletite na radio amatera u Maksimiru, koji u tom trenutku dok vi radite priču sa njime, prođe drugi radioamater koji je s njim, se nikad nije upoznao, ali su slučajno bili u kontaktu dok je on bio u Švicarskoj preko veze, to je jedna super priča, a dok su oboje umirovljenici. I to ono događa se kada novinari izađu na teren među ljude odraditi kvalitetan posao i ispričati takvu neku priču. I u tom segmentu je ta mirovina HR puno drugačija od srednje HR. Srednja HR postoji element njuza. Ministarstvo ima presicu, mi ćemo otići na presicu. U 2018. je bilo nekih presica u vezi mirovinskog sustava, reforme koje je prošlo u Saboru i tako dalje. Međutim, to je vrlo kratkotrajno. To je nešto što će sada ostati još sljedećih 10 godina i nema tog segmenta vijesti. I zapravo mi moramo sami tražiti priče koje ćemo ispričati i u tom segmentu se još nalazimo. Nismo još na razini na kojoj želimo biti. Ima puno ideja koje želimo još ostvariti, ali ajmo reći da sam i tu napravio jednu grešku u razmišljanju, mislio sam da će tu isto ići neke stvari brže, preko noći, međutim ne ide. Kao računajući na iskustvo sa srednjom HR, sad će mirovina se brže zakotrljati. Točno, ali? Točno, i financijski, i što se tiče čitatelja, sve će biti lakše. Neke stvari uistinu jesu bile lakše i napravio sam ih puno, puno brže, za puno manje troškova, međutim, za pravo stjecanje publike treba vremena. Za prepoznavanje kod sponzora isto tako treba vremena. A sponzori ne dolaze bez neke publike. I to je sve međusobno povezano. Jednostavno, moram biti zadovoljan sa onim što smo ostvarili u zadnjih godinu dana, jer rijetko koji uopće projekti takvi novi postoje da ostvare takav rezultat i da nastave raditi drugu godinu i ići dalje i rasti i tako. Tako da ja sam zapravo, ajmo reći, dosta zadovoljan sa svime time. Imam ideju i za treći portal, međutim moram još stabilizirati malo ovo poslovanje, ali ponavljam, ima uistinu prostora na medijskom online svijetu da se rade još puno zanimljivih stvari koje će biti nišno vezane uz neke skupine. Mislim da je nemoguće napraviti konkurenciju nekom velikom mainstream portalu koji prati sve vijesti, sva ministarstva, jer tu je već zasićen prostor. Međutim, upravo zbog te njihove konkurentnosti, oni ponekad nemaju vremena za neke finese, za neke detalje. A to je brojnim ljudima bitno koji su iz, recimo, obrazovne struke, koji profesori koji žele neki detalj koji će utjecati na njihovo radno mjesto, neki pravilnik dodatno da se analizira i to oni honoriraju sa čitanjem. I isto tako i u drugim strukama postoji potreba za dodatnom preciznošću. Mogu reći, dati besplatnu ideju vašim gledateljima. Meni je dosta nejasno da mi u Hrvatskoj dalje nemamo jedan specijalizirani portal za pravo koji bi pratio neke pravne slučajeve i malo ih dodatno analizirao presude i tako. To je ozbiljan projekt, tu treba jako puno novaca, tu treba puno znanja. Puno struke, tako puno je. Puno struke i vjerujem da je to razlog tome. Međutim, vjerujem da će takav projekt naći svoj prostor u sljedećih 5 do 10 godina u Hrvatskoj i da će vjerojatno biti vrlo utjecajan ako će raditi kvalitetan posao. Da. Spominjete niše. Dakle, oba vaša portala su nišna. Jedan se obraća mladima, drugi se obraća zrelijim ljudima. Ima li u tome novaca? Dakle, svaki projekt počiva na ljudima. Počeli ste volonterski, pa nekako nije bilo sreće jer ljudi nisu bili baš zainteresirani za tako strastveno pisanje bez naknade, što je i logično. Dakle,
treba imati ljude, ljude treba moći platiti, a vrijeme krize, ekonomske krize u Hrvatskoj je zapravo devastiralo i oglašavanje i mnoge su tvrtke, pa čak i velike kompanije jako bile srezale te svoje budžete za oglašavanje. Kako sada stvari stoje? Uspijevate li financirati se? Kada sam došao do nekih digitalnih agencija, rekao da pokrećem portal za umirovljenike, svi su mi rekli, ok, to je jako interesantno, zvuči vrlo zanimljivo i to je nešto gdje leži budućnost. Međutim, moraš znati da u ovom trenutku naši klijenti za digitalni sektor žele da se obraćamo publici samo do 45 godina. Zbog čega? Zato što je većina ljudi, populacije na takve, to je većina zapravo populacije od 18 do 45 na internetu. Ovo su manji postoci koji su stariji od toga i jednostavno moraš to imati na umu da nećeš moći dobiti neku kampanju, jer da su te kampanje dalje rezervirane za televizije. Sam rekao, ok, ali ja idem u to jer je vrijeme sad da se probije taj led, a ne kada vi otvorite već kanale. Jer vi kad otvorite kanale, bit će još tri takva medija i zapravo treba prvi biti u nečem mu pozicionirati se na tržištu, pa onda ko dođe drugi ili treći, znaće se na kojoj je on poziciji. To je neka realnost sa mirovina HR, međutim to se već mijenja s obzirom da su ljudi vidjeli kako zapravo mi funkcioniramo, odnosno koje reakcije imamo samo na našem Facebooku kad vidite da neki tekst ima po 100 share-ova, po 500 lajkova, 200 komentara, jer umirovljenici na Facebooku se ponašaju puno drugačije od mladih koji su zapravo već migrirali na Instagram, a drugačije na način da vole komentirati, da vole podijeliti neku vijest sa svojim prijateljima, dok mladi ne žele to raditi. Oni imaju, rade neki svoj digitalni imidž koji je drugačiji od njihovog imidža u stvarnom svijetu i ne žele možda podijeliti članak o tome što se događa u obrazovnom sustavu, premda ih možda to interesira jer ne žele uopće da ljudi znaju da se oni za to interesiraju i tako dalje. Tako da sa umirovljenicima sasvim druga priča. Sasvim druga priča u smislu odnosa prema oglašivačima, međutim i to se isto mijenja na jedan pozitivan način, a srednja HR, ja ću reći da smo mi već pa negdje 3-4 godine, 4 vjerojatno godine, na istom broju čitanosti. I tek u zadnjih negdje godinu, dvije smo krenuli malo bolje zarađivati od oglašivača, krenuli smo raditi neke projekte koji su obrazovne, gdje su nas prepoznali neki partneri. I to je isto neki proces učenja, kako se uopće obraćati prema takvim partnerima, ali i doza sreće. Kada vas neko s nekime upozna koji, aha, ja nisam čuo uopće za vas, pa daj da pogledam rezultate, da vidim brojke, onda ta osoba malo je to investira vremena. A zapravo je jedna velika realnost da svijet marketinga ima jako malo vremena za biranje između medija, jer imaju ponude od svih medija, vašeg, mojeg i još stotine drugih i zapravo svi nude vrlo slične cijene i oni ne mogu razaznati između toga što je dobro, što nije dobro. Ja bih volio kada bi imali više vremena i kada bi više novaca mogli naplaćivati na kraju mediji koji se bave kvalitetnim sadržajem, jer oglašivače ne zanima koliko je bilo vremena potrebno da se neki sadržaj producira, nego ih zanima neka brojka na kraju. I to robovanje brojka na kraju nas košta time da je jednaka vrijednost teksta toples djevojke na plaži i teksta istraživačkog akcijskog plana. Jer ako su oba pročitala 100.000 ljudi, to je jednaka vrijednost za svijet. Za oglašivača. To je vrijednost, ima drugačije naravno za brand, za cijeli medij, za ugled, dobivate nešto drugo sa time. Ali za oglašivače... Jel vas to frustrira ponekad? Mene to izrazito smeta jer mislim da je došlo do degradacije medijske scene zbog toga. Ponajprije je to potaknuo Google i Facebook koji zapravo kada postavite njihove oglase na vaše medije, onda zapravo svi portali vrte iste oglase i uopće ne postoji nikakva velika razlika. Eto smo mi mediji isto krivi što smo nekako to, ajmo reći, omogućili, odnosno da nismo dovoljno to naplatili kada smo već to napravili. Ali jednostavno sam očekivao da ako radiš dobro posao, da će puno brže doći neka zahvalnica iz onih koji su zaduženi za to. A kada sam shvatio da je tako nešto jedna moja iluzija
koja zapravo nema utemeljenje u stvarnosti. Bio sam dosta dugo razočaran. Ajmo reći da sam sad u fazi prihvaćanja to takvog stanja i da se trudim, ajmo reći, argumentima pokazati da ipak je potrebno malo više vremena uložiti s njihove strane u gledanje što se kakav sadržaj nudi. Neki mikro potezi su tu, pomaci su vidljivi, međutim nije to sada na sferi da će doći do neke velike promjene, to više možda za mene i za neku percepciju moju unutar tog svijeta. Partnera, oglašivača i tako dalje. Imamo, Marko, još 5 minuta do kraja. Zanima me, ovako puno se govori otkako je Hrvatska članica Europske unije i pokrenut je zapravo val iseljavanja. Mnogi mladi ljudi odlaze, školovani ljudi odlaze, pa se puno razgovara zapravo koji su motivi tih ljudi, zbog čega odlaze. Je li to stvarno taj nedostatak radnih mjesta kvalitetnih u Hrvatskoj ili se onda još na to nekako nadodaju i te različite ideološke rasprave koje opterećuju naše društvo, pa se čini da smo zapeli negdje tamo u 17. stoljeću umjesto da gledamo u 22. stoljeće. Što se vama čini zapravo, koji su to motivi koji mlade ljude odvode iz Hrvatske? Dok sam imao to prekrasno iskustvo studiranja godinu dana u Njemačkoj, nešto je bilo vrlo očito tamo. A to je, dok smo bili u razredu, bio nas jednak broj kao što nas je u Hrvatskoj. I tamo isto bilo 5 fantastičnih ljudi, 20 vrlo prosječnih ljudi i 5 ispod prosječnih ljudi. Ajmo reći stanje kako možemo naći bilo koje škole na svijetu, pa isto tako i u Hrvatskoj. Međutim, njihovih 5 najboljih je odmah u startu imalo 3 puta bolje uvjete nego 5 najboljih ovdje u Hrvatskoj. Njihovih 20% prosječnih je odmah moglo naći posao. Naših 20% prosječnih nije moglo naći mjesto pod suncem. A onih 5 najgorih su bili u Hrvatskoj gotovo pa izgubljeni na margini društva. A tamo ipak se za kojeg moglo isto tako naći mjesto, kako mu pomoći, čak i dok je izašao iz sustava obrazovanja, ili bi on isto bili na margini društva. Međutim, prosjek je tamo puno bolje prolazio i jednostavno granica je pomaknuta na neku malo višu razinu, stupanj vrijednosti. I jako je teško, zapravo, kada gledamo posljednje desetljeće ovoj zemlji, a ja ću reći da je ovo desetljeće kada smo izgubili mlade, i da to ne uzmemo u obzir. Jednostavno, moramo biti svjesni da smo 2008. dočekali kao zemlja vrlo loše, da smo se odlučili jednostavno ne promijeniti. I to nas je, po meni, najviše koštalo. I žalost i jednostavno što i dalje su neke promjene moguće sa vrlo jasnim potezima. Međutim, za njih je potrebno malo političke hrabrosti i odvažnosti. Profesori iz sektora osnovnih i srednjih škola su nedavno tražili veće plaće. Za 18,9% dobili su puno manji postotak. I moram reći da se po prvi puta nisam uspio senzibilizirati sa profesorima, premda mislim da treba imati ne 20% veće plaće, nego i puno možda više. Zašto? Zato što za medijalnu plaću u Hrvatskoj, koja je 5.300 u Zagrebu, kada ste prijavljeni na taj neto iznos, vi zapravo dajete 1000 kuna poreza. To je 20% vašeg neto iznosa. Meni bi bilo puno odgovornije od nastavnika i profesora da su rekli ok, idemo 20% za sve, i one roditelje koji nam dolaze sa djecom u učionice i za nas. Mislim da je apsolutno neprihvatljivo u ovoj zemlji da imamo takve namete na tako male plaće i da moramo debelo povećati granicu ako želimo zaustaviti proces iseljavanja. Ali mislim da čak moramo prestati o tome govoriti, nego da moramo govoriti, ako uopće to želimo, a navodno želimo, o procesu vraćanja mladih u zemlju. Kada bi bio na nekoj poziciji na kojoj mogu nešto odlučivati, zapravo bi stvorio jednu veliku databazu ko je sve otišao, zašto je otišao, telefonirao svaku tu osobu, saznao što je bio njihov razlog, tražio bi zapravo uzroke iz kojih županija su oni otišli, što se dogodilo i što je zapravo potrebno da se oni vrate nazad. Jer mi, ako ne znamo tko su ti ljudi i koji su njihovi konkretni razlozi, a svaka osoba ima neku svoju priču, a mi stalno generaliziramo, govorimo otišlo je njih, otišlo ih je XY zbog tog razloga. Međutim, ako mi istinski želimo neki, ajmo reći, povratak Hrvata nazad, moramo početi raditi na ozbiljnim
ogromnim sustavama databaza koji su ozbiljni procesi i zahtijevaju novce za te ljude da vidimo... Da se utvrdi zbog čega su otišli. Da se vodi, da. Ali zašto bi se uopće vratili? Da li je to 10.000 kuna plaća? Ok, ako je 10.000 kuna plaća, što mi moramo napraviti ovdje? Jasno. Da to napravimo. Jasno. Marko, evo, naše vrijeme je isteklo. Ja bih voljela kad bi ovo, pogotovo ovaj zadnji dio, čuli možda ljudi koji u Hrvatskoj donose odluke i pišu zakone i usvajaju zakone u Hrvatskom saboru i kad bi se stvarno na konkretan jedan način prihvatili poduhvata povratka Hrvata u Hrvatsku. Hvala lijepa. Sretno Nova godina, još jednom. Tako je, i vama isto tako. I uspjeh želim i Srednjoj HR i Mirovini HR, a i taj treći portal neka se uskoro pojavi. Vidjet ćemo. Poštovani gledatelji i gledateljice, hvala vam lijepa na pozornosti. Bila je to prva emisija Ljudi koji čine razliku u 2019. godini. Do sljedećeg tjedna, laka vam noć.